Pozdrav svima. Ja sam Ivan Ćosić, kapetan Hrvatske reprezentacije u sjedećoj odbojci i voditelj sportske rekreacije za osobe s invaliditetom. Danas sam za vas pripremio 10 vježbi koje apsolutno svi možemo napraviti doma, neovisno o tome da li imamo natkoljenu ili potkoljenu amputaciju. Bitna stvar kod svega ovoga je pravilno izvođenje vježbi. Znači ovo traje 30 sekundi svaka vježba, uzet ćemo malo odmora i onda ćemo ići na drugu vježbu. Ponavljamo možete napraviti koliko god želite. Mi ćemo napraviti jedan set i onda vama po volji dalje. Ajmo krenuti. Prva vježba je shoulder touch. Znači stanemo u poziciju plenka i onda dotičemo suprotno rame, suprotna ruka. Namjestimo timer, 30 sekundi i krećemo. Trideset sekundi je prošlo. Sad ćemo odmoriti malo do iduće vježbe. Naravno, u svakoj vježbi probajte aktivirati sve mišiće. Prije vježbanja obavezno se zagrijati, nakon vježbanja se obavezno istegnuti. To nećemo prolaziti, to možete sami doma napraviti. Dobro, druga vježba, čučnjevi. Uzmite si stolicu. Naravno, stolica nam služi kao nekakav osigurač. Ne da Bože da malo noga popusti, meni neće jer imam challenger. Ako imate natkoljenu, može vam popustiti pa čisto da padnete na stolicu da ne bi se desilo da neko tresne na pod. Isto, 30 sekundi i krećemo. Leđa su uvijek uspravna. Kada radimo bilo koju vježbu, uvijek stisnemo trbuh, stisnemo kor, 30 sekundi je prošlo. Vrijeme za malo odmora. Do iduće vježbe koja je naizmjenična sklopka. Dakle, legnemo na leđa i spružimo ruke iza glave. Idemo, naizmjenično do tada. Suprotna ruka, suprotna noga. Isto 30 sekundi i krećemo. Prošlo 30 sekundi. Ja sam inače zagovornik toga da vježbamo što aktivnije, ajmo reći što energičnije. Znači, ne volim pretjerano vježbati po podu, ali ako nekada ne mogu obući protezu, ne mogu nositi tako nekakve bolove, naravno da ću vježbati na podu gdje ću drugi vježbati. Dobro. Iduća vježba nam je izdržaj u čučnju. Spustimo se, znači, uz zid, legnemo leđa, koljena po 90, ruke ispred sebe i držimo. 3, 4, sad. Stisnemo trbuh, naravno, leđa ravno, glava gore, pogled ispred sebe. Disanje.
30 sekundi je prošlo. Ovo je dobro, znači da osjetimo malo te kvadricepse. Ne smijemo izbjegavati mišićne skupine koje nam, ajmo reći, ne idu, koje nama nisu pogodne. Baš na njima moramo raditi. Peta vježba je ruski twist. Znači noge su u zraku, ovako. Dobro. I uzmite sad nekakav uteg. Ako imate, ako nemate, uzmite praške za već šta god vam je prikladno da je malo teže. Idemo u suprotnu svaku, znači u jednu stranu. Ja ovdje imam svoj uteg, to je svoju giriju. I vrijeme sad. Evo, 30 sekundi je prošlo. Ako želite da bude malo izazovnije, pojačajte tempo, stavite na 45 sekundi na minutu. Za malo iskusnije, apsolutno to možete napraviti. Za ove koji ste počeli vježbati, samo polako, nemojte nije žuriti, bitno da pravilno izvedete vježbu. Šesta vježba je mrtva buba. Dakle, leđa su nam na podu, noge su u zraku pod 90 stupnjeva, ruke su u zraku. Spuštamo naizmjenično. Suprotnu ruku, suprotnu nogu. Najbitnija stvar kod ove vježbe je da tu ne smije biti rupa. Znači, udahnite na trbuh i dišite cijelo vrijeme kroz trbuh. To preporučam inače. Znači, ne smije biti rupa ovdje. Možemo krenuti. Sekundi prošlo. Inače, stabilizacija trupa je nešto na čemu moramo konstantno raditi. Iznimno je bitno poslije za stabilnost. Idući su ležnjaci, klasična vježba. Svi znate kako se radi ležnjaci. Stavit ćemo ruke na slovo U i krećemo. Gotovo. Naravno, moja preporuka da uvijek pijete vode, ja si nisam ponio. Ne da mi siću u kuhinju, ali dobro, izreći ću još jednu 3 vježbe. Iduća vježba. Stavimo se na upor na lahtove i dižemo se u sklek i vraćamo natrag. Dobro. Probajte da vam je cijelo vrijeme tijelo ravno. Ne da guzice ide gore u zrak ili da previše u pod. I možemo krenuti. Ako vam je teško ovako, spustite koljena na pod. Znači, spustite na koljena na pod i radite iz te pozicije. Uvijek moramo imati alternativu u slučaju
da se vježba ne može odraditi. Deveta vježba je most. Noge su na podu, ruke su uz tijelo. Podižemo kukove prema gore i lagano spuštamo dolje. Možemo. 3, 4, sad. Gotovi smo. Evo ga, dosta vrijeme brzo prolazi. Stvarno bi se dalo još toga odraditi, ali malo po malo. Napravit ćemo još videa s još vježbi. Zadnja vježba su nam bočni trbušnjaci. Ostajemo u ovoj pozi gdje su nam stopala na podu, noge su na podu. I kada radimo trbušnjak, moramo dotaknuti pete sa rukom. Kreću 3, 4, sad. To je to. 30 sekundi prošlo. Nadam se da će odvojiti svaki dan malo vremena da se odradi par komada vježbi. Apsolutno će vam pomoći. Evo, ja se mogu bolje osjećam. Iskreno, tako sam nekako ljenjiv cijeli dan, ne da mi se ništa, onda malo se pokrenem i odmah bolje. Idem sad popiti vodu i malo odmoriti. A mi se vidimo drugi put. Da, i bok.